Širom Republike Hrvatske Srbi se sa ogromnom tugom prisjećaju 5. augusta 1995. godine. Komemoracija za žrtve hrvatske vojne akcije Oluja postradale u gračačkim selima u leto i jesen 1995. godine održana je 3. augusta u selu Deringaj. Srpsko narodno vijeće i Dokumenta, Centar za suočavanje s prošlošću, 3. avgusta organizovali su komemoraciju za sve civilne žrtve rata, one koji su izgubili živote, živote svojih bližnjih, domove i zavičaj tokom i u danima nakon vojno-redarstvene akcije Oluja. Ovogodišnji komemorativni skup, kao i pomen za žrtve, koji je služio sveštenik Predrag Pantelić, protonamjesnik Gračački, održan je u selu Deringa i opština Gračac u neposrednoj blizini pravoslavne crkve Uspenja Presvete Bogorodice. Sjećanje na postradale mora biti dostojanstveno, iako su njihovi životi prekinuti nasilno zločinom, poručio je predsjednik SNV-a u Deringaju. Sa dostojanstvenim sjećanjem na one čiji su životi prekinuti nasilno zločinstvom, kao što je to bio slučaj po jednom brojanju gotovo 100, a po drugome preko 100 Srba koji su tokom i nakon Oluje ubijeni na području općine Gračac. Te sjećanju, kako knjige nestalih kažu, knjiga nestalih kaže u Republici Hrvatskoj na 57 nestalih lica sa ovoga područja, to je sa područja ove općine, također Srba. A kojih se ovdje nitko ne bi sjetio, kao što se nadležna tijela vlasti nisu sjetila, a dobrog dijela se ne sjete ni danas, da temeljem svoje pravne odgovornosti i nadležnosti utvrde okolnosti njihovog stradanja i njihovog nestanka. Pupovac je uputio poziv svima da čuvaju dostojanstvo sjećanja na one koji su bili žrtve nacionalizma, mržnje i neprijateljstva između dva naroda i dvije države. Pozivamo sve da se sjećaju tako da čuvaju dostojanstvo sjećanja na one koji su bili žrtve nacionalizma, mržnje i neprijateljstva, da ih se sjećaju tako da ne stvaraju stanje trajnog nacionalizma, mržnje i neprijateljstva, ovdje i tamo. Vesna Teršelić, voditeljica Dokumenta, još jednom je upozorila na zakašnjelo i sporo procesuiranje ratnih zločina, te pročitala imena civilnih žrtava s područja Deringaja i Kijana, ubijenih tokom i nakon Oluje. Za većinu ratnih zločina Republika Hrvatska, odnosno njezino pravosuđe, su propustili utvrditi tko je i pod kojim okolnostima odgovoran za smrt naših vlastitih građana, građana Republike Hrvatske. To što pravosuđe presporo procesuira zločine nad Srbima, ali i zločine nad Hrvatima, ipak nas ne smije zaustaviti u izgradnji povjerenja i ne smije zaustaviti ovaj započeti proces zajedničkog komemoriranja. I ne smijemo dopustiti da nas obeshrabri i sporo rješavanje sudbine nestalih. Put do mira je dokumentiranje imena i prezimena i okolnosti stradanja svake osobe. Godišnjice sjećanja za postradale u Oluji ipak najteže padaju porodicama žrtava, onima čiji su preci bili žrtve zločina i za čijim kostima i danas tragaju. Osjećam se dosta tužno. I danas moja majka zapali tu svijeću za pokojnu baku koja je 95. godine ostalo u Brubnu i danas nismo našli njene ostatke. Na kraju komemoracije saborski zastupnik Boris Milošević pročitao je ovogodišnju izjavu sjećanja Srpskog narodnog vijeća, dok su svi prisutni simbolično položili crvene ruže uz zidove porušenog pravoslavnog hrama u Deringaju.